Cilj ovog video zapisa koji ću pokazati jeste kako se čovjek mijenja sa godinama, kako stiče iskustvo, a sve u vezi sa popravkom jedne utičnice u zbornici. Zbornica je jedna prostorija u kojoj su utičnice na jednom zidu napojene iz jednog ormara, to je ormar koji dijelimo sa gimnazijom, dok su utičnice na zidu na suprotnoj strani napojene iz drugog ormara kod učionice broj 2. Ja sam sve ove razvodne table, ormare, pokazao njihov izgled. Naziv ovoga videa je popravka poslije 25 godina. Prije 25 godina se to desilo, da idem još ranije, odmah poslije rata smo uradili nepanik rasvjetu. Naime, tada je nestajalo napona, počesto, za razliku od sada, i tada su uglavnom učenici puštani kući. Budući da je bio mrkli mrak, tražili smo rješenje i našli ga u nepanik svjetiljkama koje smo kupili u jednoj velikoj firmi tada. Sada je nažalost propala. Te smo antipanik rasvjete stavili na mjestima koji će onemogućiti paniku učenika da izađu fino iz škole. Ova ovdje u zbornici je bila stavljena pored sefa sa dnevnicima i u jednom trenutku smo primijetili da ona ne radi. Kada sam došao da pogledam, vidio sam da nema na njoj napona. Iako sve druge utičnice imaju napona. U zbornici je s ove strane napojena klima, a sa druge strane je napojen računar pomoćnika direktora. Ovo je jedna razvodna tabla koja je prije bila, naravno, samo mješovita jer smo samo mi postojali. Međutim, dogradnjom ove škole gimnazije, ovo pola ormara su strujni krugovi u gimnaziji, a ovo pola su strujni krugovi u mješovitoj srednjoj školi. Uradila jedna firma na način koji izgleda uredan, međutim ovdje nema obilježenih strujnih krugova, tako da je vrlo teško za održavati. A ni ovi nisu tačni koji sada pišu, jer iz dva razloga. Prvo, izmijenjeni su ovi brojevi, nema više ovih brojeva. Recimo rasvjeta 23, utičnice 22, tih brojeva više nema. Promijenilo se utičnica 15, 16. Evo ovdje dole ispod piše zbornica, ja napisao. Ovo je ovdje strujni krug od zbornice. Evo ovdje ga, evo ovdje zbornica, utičnica, 1/15, to je prije bila ova učionica iza mene. Sad je tu broj 5, kabinet fizike, 11, vjerojatno rasvjeta. Učionica 11, to je sad kod nas pomoćnik direktora, i ona nije 11, nego je 19. Sve bi trebalo biti rekonstruisano i ponovo obilježeno. Naravno, ovdje je sve funkcionalno u školi, sve je funkcionalno, svi strujni krugovi rade koji trebaju da rade, svi su pod naponom. Zvornicu ću poklopati od ove utičnice, znači ova je utičnica pod naponom i na njoj je priključena klima. Iza ove utičnice, bukvalno, iza je utičnica koji je priključen kompjuter kod pomoćnika direktora. Evo. Kako izgleda. I evo da ima faza. Ovdje ja prije 25 godina nisam mogao naći ovaj kvar, evo sad sam našao. Ova je utičnica okrenuta naopako zato što je ovdje izlazi vod. Je li bio kratak, šta je se desilo prilikom izvođenja?
Ovdje je utičnica preko koje je napojen računar u kancelariji pomoćnika direktora. Odvrnut ću poklopac, pokazat vam kako je stanje. Ova je utičnica dovodna utičnica, a sa nje ide na utičnicu u zbornici za klimu i na onu koja nema napona. Ovdje također dolaze dva voda, trožilna. Jedan je iz one tamo utičnice, a drugi je dovodni. Znači, prije tih 25 godina ja nisam mogao da nađem gdje je greška, odnosno da osposobim gore onu raznu kutiju s koje je napojena antipanikr svjetiljka. Međutim, ove godine sam to pronašao od prvi. Ali vidite kako je stanje. Zašto to nisam pronašao prije 25 godina? Ne znam. Da li je bilo neko drugačije stanje, da li sam žurio, ne mogu se toga sjetiti, ali činjenica je da sam to ove godine riješio odmah, praktično u pol minute i završio taj posao. To bilo sve za danas. Doviđenja i lijep pozdrav.